Ovo što ću vam sada pokazati nećete vidjeti u medijima ovih dana, nema šanse i mislim da je jako važno da ovo znate ako pratite kretanja cijene Bitcoina, ako pratite cijelu ovu priču što se događa ovih dana, nastala je jedna velika panika, mnogi pretpostavljaju da će cijena Bitcoinu ići još jako dolje, ja vam sada želim pokazati što se događa u pozadini, što kažu brojke. Idemo odmah u kost. prije toga samo pozdrav svim novima ovdje na kanalu i poruka i i novima, svi možete sudjelovati u nagradnoj igri do kraja godine. Link je u opisu ovog videa. Naš cilj je da nekome od vas damo nagradu od 10.000 eura, tako da slobodno nakon ovog videa pogledajte u opisu ovog videa o čemu se radi. Ovo je sad tema koju krećemo, Bitcoin. Ja sam već na TikToku pričao o ovome danas nevjerojatne stvari. Idemo odmah u kost. Ljudi moji, ovo ispred nas je crna linija cijena Bitcoina, narančasta linija je kupovina Bitcoina od velikih, jakih igrača. Zato volim blockchain, zato volim Bitcoin. Ništa se ne može sakriti. Sve je provjerljivo, sve je vidljivo. Analitika, statistika ne može se lažirati. A ova nam govori, Ovih dana dok nam svi govore da je to gotova priča, da je bitcoin mrtav. Nikad više od siječnja 2021. godine do danas nikad više nikad agresivnije i nikad jače veliki igrači nisu kupovali kao što kupuju ovih dana i zato mislim da nema apsolutno nikakve panike kad je Bitcoin u pitanju, mislim da je ovo Black Friday za sve nas donesite odluke za sebe, budite pametni a mi se vidimo uskoro u idućem videu.